Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti oblatnje sa kestenpireom. Za to su mi potrebne dva lista oblatnje, jedna Raffaello, mleveni keks, pakovanje kestenpirea, šećer, kakao, margarin i voda. Staviti u šerpu vodu i šećer da se kuva. Dodat ću margarije, sačekat ću da se rastopi i dodati keks, kestenpire i kakao. Evo, voda je proključala, sada ću dodati margarije. Sada ću isključiti vatru. Dodat ću kakao. Mleveni keks. Da ću sjediniti. I sada ću u smesu dodati i kestenpire. Ostavit ću par minuta da se malo prohladi film. I nakon toga ću filovati oblatne. Ovo smesa se sjedinila. I sada ću da punim ovo Raffaello oblatno. Evo, sada ću cijelu koru premazati filom i pretopiti sa ravnom oblatnom. Preklopiti. I sada ću ovu stranu da popunim sa preostalim filom i preklopit ću sa drugim listom oblatne. Premazala sam i ovu koru i sada ću preklopiti. Pritisnut ću malo, stavit ću gore jednu tacnu i malo ću opteretiti. Ostavit ću u frižider da se stegne i nakon toga ću da sečem. Ovaj recept kao i ostale moje recepte možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Hvala što pratite moj kanal. Prijatno!